Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku još jednog izdanja emisije Zlato ravnice i ovoga puta pripremili smo vam zanimljive teme. Prije svega ćemo se baviti i sigurnošću hrane kako u Republici Hrvatskoj, tako i u one koja se kreće na tržištu Europske unije. Stoga je ovo dobar poziv da ostanete s nama do kraja emisije. Proizvodnja dostatnih količina hrane i sigurnost hrane općenito predstavljaju veliki izazov kako na nacionalnoj, tako i na globalnoj razini. No, s druge strane, na nacionalnoj razini sigurnost hrane je mnogo veća iz razloga što smo uveli brojne kontrole sigurnosti hrane i procjena kvalitete hrane koju proizvodimo na hrvatskom tržištu, no ujedno i na onoj hrani koju uvozimo. Istaknuo je to između ostaloga ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić na drugoj hrvatskoj konferenciji o procjeni rizika iz hrane, organizirane u Osijeku povodom Svjetskog dana hrane. Organizacija 10. međunarodnog skupa Hranom do zdravlja ne održava se slučajno baš ovih dana. 16. listopada obilježava se Svjetski dan hrane, a pitanje njezine kvalitete, ali i dostatnosti za brzo rastuću svjetsku populaciju aktualnije je nego ikada prije. Domaća hrana, uvijek bi se usudio reći, je pod kontrolom i zdravstveno ispravna. Kad govorimo o zdravoj hrani, uvijek bi rađe govorio o zdravoj prehrani, znači kombinaciji namirnica koje će u prehrani pomoći ljudskom zdravlju, a sva hrana bi morala biti zdravstveno ispravna i sigurna za potrošača. Tu su naše institucije koje kontroliraju i koje nam jamče da je to tako. Genetski modificirani organizmi predstavljaju li i dalje takav bauk kakav su predstavljali evo do sada u medijima ili se tu nekakva situacija malo popravila? Pa ja ne znam da li je zato što smo prestali pričati o njima to postalo tema ad acta. Činjenica je da su tu, činjenica je da se moraju označiti. Ja sam samo pobornik toga da sve bude legalno, da potrošač zna šta dobiva kad kupuje određenu hranu i onda ne bi trebalo biti problema. Evo ja bih pomenuo jedan primjer, autohtoni proizvodi. Autohtoni proizvodi jako biti za ruralni razvoj. Ministarstvo poljoprivrede, odnosno Republika Hrvatska ulaže u taj segment. Evo jedna priča od prije možda mjesec dana. Udruga proizvođača čepinskog kupusa je pokrenula priču zaštite čepinskog kupusa oznakama izvornosti. Da bi to napravili, oni su morali deponirati sjeme čepinskog kupusa. To su odradili i to je u stvari jamac da će priča biti dobra. Jako bih potencirao tu zaštitu, budući da tom zaštitom dobiju svi. Dobije proizvođač koji je siguran da može plasirati svoj proizvod, dobije i nešto višu cijenu za taj proizvod. Potrošač je siguran da dobiva siguran proizvod iz jedne organizirane proizvodnje, a dobiva i društvena zajednica u kojoj se to radi, jer kraj postaje poznat po tome. Turisti koji dolaze u taj kraj traže taj proizvod, tako da smo svi na dobiti. I pohvala i Županiji Osječko-baranjskoj koja pomaže u tim nastojanjima, ali evo i Ministarstvu poljoprivrede. Moderna tehnološka dostignuća mogu jamčiti kvalitetni proizvod za krajnje korisnika, no pitanje općeg zagađenja utječe i na proizvodnju hrane. Pitanje koje se postavlja jest gdje je granica iskoristivosti postojećih resursa u odnosu na poštivanje ekoloških standarda. To je moje pitanje. Ja ću ga postaviti danas. Da li smo opšte sposobni u budućih nekoliko godina za 10 milijardi ljudi proizvesti hrane? Ne bilo kakve, nego hrane koja bi mogla bit u svrsi zdrave ishrane. A to je veliko pitanje. Imamo tu puno problema i otpadki i sve. Neki dan sad u Australiji skup embalažera govore da svaku sekundu se u more baca 400 tona plastike. To je užas. Tu smo vrlo kratki, ne radimo na zaštiti okoliša i te otpadki su u proizvodnji hrane relativno veliki. Plastika se našla i u ribama koje su u Jadranu. Pokazujući jednu sliku da ptica koja jedva izgurala nos iz vrećice, ona je u toj vrećici. Znači, mi smo na granici razuma. Organizatori su zgodno povezali priču zdrave hrane sa migracijama. Imate li vi u Sloveniji problem s migracijom ljudi koji iz ruralnih krajeva odlaze u gradove? To je isto, to je svugdje problem. Ali više je problem to da mi to ne pratimo sa hranom. Ne. Mi sa tom globalizacijom koja je u ishrani nedopustna, mi mijenjamo navade ishrane. Znači, mi mijenjamo ovo što su ljudi nekada jeli, to zdravo jeli, mi to mijenjamo. Mi smo robovi ovoga što taj kapital nama daje. Nešto kapital, nešto i farmacija tu dosta pomaže.
Hrvatska još uvijek nije u toliko lošoj situaciji, a Slavonija i Baranja kao golema tvornica pod otvorenim nebom nailazi na drugi problem. Iseljavanje koje za sobom povlači i pitanje iskorištavanja postojećih resursa. Trebali bismo stvoriti bolje uvjete života ljudima na selu, čime bismo riješili problem proizvodnje dovoljne količine hrane. Nije dovoljno da imamo samo najkvalitetniju zemlju u Europi, nego je potrebno voditi računa i o svim problemima s kojima se susreće i proizvodnja hrane, počev od problema vezanih za klimatske promjene, problema cijene energije i svih onih problema koje vlast može rješavati, odnosno pomoći da se problem riješe. Pričamo o samoj specijalizaciji proizvodnje. Uvijek je ona dilema, treba li ići na masovnu proizvodnju nekakvih već do sada etabliranih kultura ili ići na dakle nekakve nove kulture i nekakvu dodanu vrijednost koja bi nas izdvojila na zajedničkom europskom tržištu. Pa ja bih uvijek bio za neku specijalizaciju i mi trebamo samo povezati naš turizam koji nam, evo, u zadnje vrijeme rekli bismo cvjeta i riješiti problem proizvodnje hrane da se na moru, turističkim destinacijama, vidimo da i mi ovdje na kontinentu postajemo destinacija, ali se u tim destinacijama konzumira hrana proizvedena u Slavoniji, Baranji i diljem Republike Hrvatske, jer imamo uvjete za proizvodnju skoro sve hrane koja je potrebna za jednu takvu priču. Potrošnja prosječnog budžeta svakog kućanstva u zemljama Zapadnog Balkana još uvijek većim dijelom odlazi na prehrambene artikle. U razvijenim zemljama situacija je suprotna. Mnoge okolnosti koje se stvaraju svi u okruženju nekad ne idu na ruku poljoprivrednoj proizvodnji. Poljoprivredni proizvođači se gube i ne snalaze dovoljno. Primjer je u Bosni i Hercegovini kad smo ušli i u CEFTA, poljoprivrednici su izgubili, nisu, smanjena je proizvodnja, a uvozimo, na primjer, u BiH mi uvozimo 80% od ukupnih potreba hrane. Mlijeko, mogu to nabrojati po vrstama hrane, ako vam je zanimljivo, na primjer, mlijeka dovoljno proizvodimo, goveđe meso uvozimo, voće, jabuke uvozimo, lubenice uvozimo, na primjer, uvozimo pa čak i ove poljoprivredne proizvode kao što je povrće i slično, a najviše uvozimo žitarica, pšenice i kuruza. Uvozimo, a ukupno vrijednosti proizvodnje vrlo malo učestvujemo. Uvoze se najviše pakirani proizvodi kao što su čokolade, zatim pivo, vodu uvozimo i tako dalje. Ne mogu sad ovog momenta uporediti to sa Hrvatskom, a mislim da nam je stanje u pogledu planiranja primarne poljoprivredne proizvodnje i prerade katastrofalno, ali nismo dovoljno konkurentni u uslovima otvorenog tržišta. Iskustva iz naprednijih zemalja mogu pomoći u boljoj organizaciji domaće poljoprivrede, a jedan dio nove strategije koja se planira koristiti je poticanje sadnje specijaliziranih kultura. Trebamo ovih komercijalnih kultura proizvoditi onoliko koliko nam treba, a poticati bilo kakvim mjerama proizvodnju onoga što ne proizvodimo dovoljno, što uvozimo, pa vidjeli smo tijekom ove godine i upitne kvalitete, odnosno ne bih davao naglasak na kvaliteti prije na sigurnosti. Kvaliteta je nešto za što ćemo izdvojiti određeni novac, a sigurnost je nešto što se podrazumijeva i što mora biti. Osijek je kao središte najvažnije poljoprivredne regije i znanstveni centar u kojem se nalazi sjedište Hrvatske agencije za hranu, ali i niz institucija koje se bave proučavanjem hrane. Zadovoljstvo organizacijom ovog međunarodnog skupa na otvorenju izrazio i gradonačelnik Ivan Vrkić. Svi zajedno moramo raditi na tome da poboljšamo komponente koje bitno utječu na razvoj tog strateškog područja. A to znači sljedeće, da se poveže što je moguće više znanost i obrazovanje sa gospodarstvom i da koristimo sve kapacitete i resurse koje imamo od tla, zraka, klime ako hoćemo, pa sve do sjemena i tradicije koje Osijek i Slavonija i Baranja ima. Međutim, ja mislim da je za nas bitno pitanje da napravimo jedan klik u glavi. U tom lancu mislim da nije više dovoljno reći jedimo dobro. Zapravo moramo sada preći u jednu višu fazu, jedimo zdravo. Da bismo to mogli, mislim da je jako važno da sve ove komponente se poslože, jer zato mi imamo ovdje kapaciteta, a mi posebice u gradu smo zadovoljni, evo, ovih dana negdje u završnoj fazi se u našoj ekoindustrijskoj zoni
radi jedna tvrtka koja završava posao i tamo će 70-ak ljudi raditi, inspekto tvrtka iz Đakova koja se seli ovdje u Osijek, koja će zapravo raditi na kvaliteti hrane, a što je jako bitno za zdravlje nacije i za život zdravi uopće u ovom našem prostoru. I kad tome još dodamo da je u Osijeku razvijeno ono što je jako važno, a to je jedna socijalna dimenzija, veza između prirode i društva, odnosno između ljudi i prirode, urbani vrtovi koje mi forsiramo, 100-tinjak naših građana u Donjem gradu, na jugu, obrađuje, druži se i uživa u normalnim uvjetima kao što se to nekada obrađivalo, radilo i od toga imalo koristi i u društvu dobro živio. Evo mi smo tu, evo i vi ste dokaz da je to javno, da je to dostupno svima, naši rezultati su dostupni svima, tako da svi oni koji imaju dobru namjeru, volju, želju da to implementiraju, uvijek su dobro došli. Evo, mi svi koji smo suorganizatori ove godine, 17 institucija suorganizatori, stojimo na raspolaganju za pomoć svima u izradi državnih strategija, strategija na lokalnoj razini i svega ostalog. Svi smo na raspolaganju i svi ćemo pomoći. Više nije dovoljno razmišljati o tome možemo li i trebamo li jesti dobro, nego jedemo li zdravo, jedna je od poruka s ovog znanstvenog skupa. A u okviru svog posjeta Osijeku ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić obišao je i azil u Nemetinu gdje se između ostalog upoznao sa situacijom na terenu, a glavna tema razgovora bio je novi pravilnik koji donosi zabranu usmrćivanja zapravo životinja u skloništima. No ujedno je govora bilo i o donošenju novog pravilnika o skloništima, jer trenutno ovaj koji je na snazi je donesen na način da ga nije donosio nitko tko zapravo radi na terenu. Četveronožni štićenici skloništa za napuštene pse konačno mogu mirno spavati, jer na snagu stupa novi zakon o zaštiti životinja kojim se potpuno zabranjuje usmrćivanje pasa ne dođe li do udomljavanja, praksa kojom se u nemetinskom azilu vode od prvog dana. Što je zapravo odlika svih no-kill skloništa u Hrvatskoj, znači jedna pozitivna atmosfera, traži samo normalna primjena propisa i nekako razumijevanje koje u Ministarstvu poljoprivrede sigurno imaju. Ono što me raduje, što se ovdje također radi vrlo na edukaciji i vrtičkih skupina i osnovnih i srednjih škola, i zapravo veliku većinu pasa udome zapravo roditelji preko djece koja dođu ovdje u sklonište, i to je jedna super pozitivna priča. Članovi udruge Pobjede naravno prezadovoljni novim zakonom koji zabranjuje usmrćivanje, no u zamjerku na trenutno važeći pravilnik o skloništima. Pravilnik se previše fokusira na nekakve tehničke stvari i tehničke detalje oko uvjeta držanja koji se ne tiču toliko izravno dobrobiti životinja, odnosno pasa smještenih u skloništu, a premalo na način ophođenja sa psima u skloništu i kontrolu u smislu obaveznog oglašavanja, u stvari tu nekakvu kontrolu politike koja bi se trebala u skloništima primjenjivati, a koja se tiče i udomljavanja i oglašavanja i dobrobiti pasa za vrijeme boravka u skloništu, dok se jako fokusira na nekakve tehničke detalje koje je jednostavno nemoguće sve ispoštovati. Vjerujem da ne postoji ni jedno sklonište u Hrvatskoj koje ima sve tehničke detalje od A do Ž riješeno, i uvijek može se zbog toga naći u problemu. Ta i veterinarski inspektori koji samo provode zakon, odnosno kontroliraju prema postojećim pravilnicima, i sami kažu, barem je tako naše iskustvo, da je pravilnik loš i neprimjenjiv, neživotan u stvari. Evo, pogotovo sad kad imamo zakon koji zabranjuje usmrćivanje životinja u skloništima, i kada u stvari ovakva skloništa koja su redom većeg kapaciteta od onih nekih malih takozvanih šinteraja, jel, koji su prije postojali, za koje je taj pravilnik i pisan, trebaju jedan novi, životni, praktičniji pravilnik koji će omogućavati da evo mi nastavimo raditi, odnosno da radimo i bolje nego što smo do sada radili. Sad, nakon novog zakona, rade se novi pravilnici, pa tako i pravilnik o uvjetima držanja životinja u skloništu, i to će biti apsolutno uključeni prije svega korisnici i one institucije koje imaju skloništa, tako da ćemo imati pravilnik koji će biti normalan, u potpunosti primjenjiv i koji neće stvarati probleme u radu i skloništa i samog ministarstva. Kaže ministar da je to najmanji problem, i evo, drago mi je da imamo čovjeka koji kaže da je to nešto naravno i logično, iako do sada se možda nije tako radilo, ali evo sad kad je on došao, naravno da je logično da u povjerenstvu za izradu pravilnika o skloništima imamo i predstavnike skloništa koji imaju iskustvo u tome. Tako da evo, uspjeli smo, ja mislim, uspostaviti dobar dijalog, i evo pokušavamo, osim ovih nekih pitanja
isključivo skloništa, puno toga rješavati i na način politike prevencije. Pa evo, dogovaramo s ministrom i evo tu su nam i predstavnici grada, dogradonačelnica i pročelnik naš, tako da evo pokušavamo ujediniti snage i u stvari nekako fokusirati se prvenstveno na nekakvu politiku prevencije, da evo stavimo stvarno ovaj zakon u primjenu i da evo kroz godine smanjujemo broj napuštanja, sankcioniramo neodgovorne skrbnike i evo smanjujemo broj pasa, odnosno povećavamo broj udomljenja i smanjujemo broj pasa u skloništima općenito. Danas je grad Osijek jedna sjajna, odlična priča kada je o ovoj temi riječ i koja je ovdje, pa evo i samim dolaskom ministra, primjer drugim gradovima kako treba skrbiti o svim našim sugrađankama i sugrađanima, njihovim ljubimcima, dakle svima nama koji živimo i činimo ovaj grad ljepšim. Nakon donošenja novog zakona o zaštiti životinja, svjetlo dana na proljeće bi trebao ugledati i novi zakon o slatkovodnom ribarstvu. Nacrt zakona već postoji, a iz Ribolovnog saveza Hrvatske nadaju se kako će uvažiti njihove sugestije. Kada su lovostaji, kada je mrijest, da alati moraju biti sukladno, znači, toj priči, a posebice da su u to vrijeme i nema, znači, gospodarskog ribolova. Riješiti trajno, znači, povjerenstva za polaganje ribolovnih ispita, a ne da svaku godinu moljakamo u ministarstvu da nam produljavaju. Mi zahtijevamo da uz tu dozvolu koju izdaje ministarstvo država za sportski ribolov ide obavezna članska karta, tako je u zakonu o morskom ribarstvu. Kako i na koji način naprijediti stanje u slatkovodnom ribarstvu u Republici Hrvatskoj, kako u gospodarskom, ali prije svega u ovom športsko-ribolovnom, odnosno rekreacijskom dijelu. I vjerujem da idemo tu u dobrom smjeru i da ćemo također pri primjeni, odnosno pri pisanju novog zakona uključiti apsolutno sve relevantne čimbenike, pa tako naravno i Hrvatski ribolovni savez. Vrijeme je za osnovnu gnojidbu trajnih nasada NPK gnojivima iz Petrokemije. Tako vraćamo tlu potrebna hraniva te stimuliramo rast i razvoj biljaka sljedeće vegetacije. Osnovna gnojidba povoljno utječe na dobru rodnost, bolju obojenost plodova i veći sadržaj šećera i suhe tvari. Petrokemija Kutina. Postoje bar tri razloga da dođete u Optima Telekom. Nemamo ugovornu obvezu. Darujemo HBO zauvijek i imamo duhovite agente. Nazovite 0800 0088. Uživajte u Optima paketu bez ugovorne obveze i gledajte HBO zauvijek. Optima Telekom. Dobrodošli, ovo je naš dom. Ormar GD 180 cm 2719, predsoblje Acardo 999, francuski ležaj Romba 200 x 160 cm 3979, program Nordic, akcija 40% popusta, kutna garnitura Monaco 4490 kuna. Naš dom Osijek, Svetog Leopolda Mandića 111V na Čepinskoj cesti. Dobrodošli, ovo je naš dom. Osvoji auto za portastičan početak nove godine. O da, dobro ste čuli. Sa svakim računom iz Porta Nove sudjelujte u velikoj nagradnoj igri i osvojite novu Toyota Aygo ili jednu od ostalih 15 vrijednih nagrada. Osvoji auto iz Porta Novom se odvezi u portastičnu novu godinu. Proizvodiš vino, med, mesne delikatese ili neki drugi poljoprivredni proizvod. Nudiš smještaj u ruralnom prostoru ili posebnu turističku ponudu. Želiš privući veći broj kupaca i povećati vlastite prihode. Sve što trebaš je kliknuti na www.aweb.hr i odabrati neku od ponuđenih opcija. Samo jedan klik dijelite od kupaca na internetu. Aweb, ulaznica u svijet interneta. Registar zaštićenih oznaka izvornosti i zaštićenih oznaka zemljopisnog podrijetla u EU znači puno za proizvode koji se nađu u tom registru, no nije lagano doći u taj registar, treba proći višegodišnje procjene, između ostaloga i glasanje na razini EU, kako bi se određeni proizvod mogao naći u toj kategoriji. Taj mukotrpan posao obavili su na Slavonskom istoku i između ostaloga dobili sve te potrebne oznake i zaštite za slavonski kulen i slavonski kulin. Recite nam u kratkim crtama početak i kraj uspješno završenja te misije registracije dobivanja certifikata slavonske kulen. To je trajalo 16 godina, nemo tako reći. Dakle, krenuo 2001. kad smo se kao udruga prve inicijative zabilježili i osnovali,
pokrenuli postupke bolje organizacije, urednije proizvodnje, odgovornije standardizacije proizvodnje, dakle uključivanje i proizvođača u zakonsku regulativu i bolje prepoznavanje, sufinanciranje od strane županije i to je trajalo dosta dugo. Osobno da je tad Hrvatska bila zemlja kandidatkinja sa Europskom unijom, bilo je dosta pregovora, pa promijeni se ovaj pravilnik, ponovni konzultant, sve dok nije došlo vrijeme prije 9 godina da evo kandidiramo zaštitu kulena na europskoj razini. I evo to je navraga trajalo, zašto kaže navraga, cijeli 9 godina, to je nam sve umorilo, nekih 150 rundi je bilo, tako da se čovjek ne može se ni osjećati sretnim kad je od svega toga umoran, ali što je najvažnije. Dakle, kulen je danas zaštićen oznakom zemljskog podrijetla, dakle taj proizvod koji rade članovi naše udruge i svi drugi poštujući specifikaciju, dakle on nije samo za nekolicinu, dakle svi koji ga žele proizvoditi moraju samo poštivati specifikaciju da bi imali pravo staviti na njega oznaku slavonski kulen ili slavonski kulen kako već zove u svom zavičaju. I ja sam da će to imati više dobrih postignuća za proizvođača u smislu i povećanja cijene i lakšeg trženja, odnosno dostupnosti proizvoda i za šire potrošača. Ono što je sad bitno, da nas ta zaštita odvaja od svih nelegalnih proizvođača i od svih proizvođača koji u biti zloupotrebljavaju naš imidž, naš trud, naše znanje i zavičajnost koja je u to sve uključena. I evo možda još riječ bilo o tome šta je bitna razlika. Bitna je razlika da slavonski kulen ili slavonski kulen mora biti proizvedeno od svinja iz Slavonije, sa hranom iz Slavonije. Svi postupci uzgoja, klanja, prerade, sušenja, zrenja mora biti u Slavoniji. Sve sirovine, dakle začini, ljuta paprika ili slatka paprika, češnjak mora biti iz Slavonije. I da se one tradicijske osobine, svojstva koja su bliska našem kulenu u smislu ovitka, načina postupka proizvodnje, mora biti na tradicijski način. To znači kulen mora biti u svinjskom slijepom crijevu, mora biti vezan uzicom od konoplje, mora se mljeti na rešetke od 6 do 10 ili 12 cm, milimetara kako već to običava u svom zavičaju, mora biti uvijek meso ohlađeno 4 stupnje ili niže, postotak vode isto tako propisan masnoća. Dakle, sve se zna, u biti onaj ko radi tradicijski, kako to reći, ko da sebi radi, taj će imati dobar kulen. Ja ne sad prigovaram drugima, drugi kuleni možda su i dobri, i bolji, i gori, ovaj zajamčeno zdrav, zajamčeno slavonski i u njemu je plaćen PDV. Koliko vaša udruga trenutno proizvodi otprilike tih kulenama i kako stojite sa plasmanom? Mi imamo sad 96 članova, od toga je 32 člana koji su ispunili legalnost, dakle ta 32 mogu diljem Europe prodavati. I to je nekih 20.000 kulenova, što nije ni puno ni malo, ali ambicije su dosta velike i ozbiljne. Ono što je sad najvažnije to naglasiti, evo i nekako javnosti im upoznati, sad je pred nama korištenje mjera iz ruralnog razvoja. Već imamo kulenara koji su dobili europsku potporu za ili rekonstrukciju ili opremanje ili novu izgradnju objekata. Na nama je sada potaknemo i druge da se što bolje oko toga organiziraju, a s druge strane postoje mjere koje plaćaju one troškove koje za sad smo imali. Dakle, sad kulenar kad je htio biti legalan i nastupan na drugim tržištima mora se certificirati i to bi njegov trošak. Sad će biti trošak Europske unije. Tako da je sad puno lakše. Dakle, razlika između legalnog i nelegalnog u smislu poslovanja neće postojati, ali će ovaj, nadam se, uvjeren sam, postići puno veću cijenu i lakše tržiti. Mislim da u naredna godina u stvari još značajnijeg organiziranja, većeg broja kulenara u smislu legalizacije, u smislu investicija i bolje korištenje europskih novaca. Veliki trgovački centri uvozom robe iz razno raznih krajeva svijeta omogućili su nam zapravo da možemo rajčicu konzumirati cijele godine, da možemo banane konzumirati cijele godine, no nije nekada bilo tako, zapravo za zimu ste se morali pripremati i morali ste spremiti i zimnicu, a i dan danas mnogi u ovim krajevima vole spremiti zimnicu jer kažu kako se zimnica spravlja od samo domaćeg voća i povrća i naime domaću rajčicu iz vrta niko ne može zamijeniti. Upravo je zimnica bila glavna tema još jednog zelenog četvrtka organiziranog na Osječkoj glavnoj tržnici. Paprika je savršena, domaći ajvar, isto od naše eko paprike i sve sastojci su ekološki, domaća barelica isto moja i domaća kupina. Znači sve proizvodi su u ekološkoj proizvodnji bili.
spremni za zimske mjesece kada nam priroda ne pruža toliko raznovrsnog i hranjivim tvarima bogatog voća i povrća. I baš zato je tu zimnica, tema još jednog zelenog četvrtka na osječkoj ekotržnici. Pa svako ima zapravo neku svoju malu tajnu i to je zapravo ono što je jako zanimljivo u tim domaćim zimnicama. A danas smo zeleni četvrtak posvetili upravo tim malim tajnama i svaki od proizvođača je nešto donio nešto svoje. Recimo, probate li sok od rajčice od više proizvođača, svaki će biti drugačiji i svaki će biti dobar na svoj način. Ono što je tu jako bitno je da sva ta zimnica je pripremljena od ekološkog voća i povrća, od najboljeg. Zapravo, zimnica se uvijek radi od najboljih neoštećenih plodova. I ono što je opet jako, jako važno u tome da se radi strpljivo, pažljivo po nekim starim recepturama. Bez aditiva, bojila, pojačivača okusa i konzervansa. Osim sokova od rajčice, tu je sve traženiji sok od cikle, sokovi od jabuka bez dodatak, znači čisto prešano voće, nekoliko vrsta ajvara, džemova, zanimljiv je džem od aronije i šumske jagode, ukiseljene paprike, naravno je tu uvijek cikla u našim krajevima, a ovo ima i sasvim neobične stvari kao što je recimo džem, odnosno pekmez od zelene rajčice. Aronija se preporučava piti u prelaznom razdoblju godišnjih doba, zato jer onda su temperature različite i jer ima puno C vitamina što stvara imunitet organizmu, bogata je željezom, jača krvnu sliku, jak je antioksidans i preporučava se dijabetičarima jer ima šećer sorbitol koji snižava šećer kod dijabetičara. Regulira krv u žilama, to jest regulira tlak, uglavnom djeluje protuupalno na cijeli organizam. Preporučuje se piti poslije jela jer razgradi hranu u želucu, a dnevna doza je za održavanje nekakvog zdravlja dovoljno pola deci. Ukoliko osoba treba oporavak, može i do deci na dan, s tim da se podijeli dva puta po pola deci. Sadrž se u manje varijanti se radi ovako u staklenci. Najčešće se domaćice pripremaju povrće i zamrzavaju, pa nakon toga prave sadrž. Međutim, ovo se pokazalo kao jedna izvanredna varijanta za nas Slavonce koji svašta nešto trebamo imati u našem zamrzivaču, a obično onda za povrće nema mjesta. Osim ukiseljenog svježeg povrća koje ima svoju nutritivnu vrijednost, džemovi, pekmezi, pa i termički obrađeni ajvar više su užitak za nepce. No, to je ukusno, dobro je, ne šteti nam i što je najbitnije, to je bilo u tradiciji pripremanja zimnice, čuvanja hrane za ono vrijeme kada nam nisu pri ruci svježi plodovi. Znači, to je nešto što je oduvijek bilo potrebno. I u svakom slučaju je bolje koristiti tu zimnicu koja možda nije u vrhu nutritivnih vrijednosti, nego li posegnuti za breskvama, recimo u veljači ili jagodama u siječnju. Vidjeli ste dakle na prilogu o zelenom četvrtku što sve možete napraviti i vlastitim rukama, te kako možete pravljanjem vlastite zimnice pomoći da budete tijekom zimskih mjeseci mnogo zdraviji i da imate prijeko potreban unos vitamina. Do sljedećeg susreta koji vam zakazujemo točno za tjedan dana, lijep vam pozdrav!